dulje pokopana to se više istražuje i otkriva jugoslavenska socijalistička civilizacija bratstvo i jedinstvo samoupravljanje silna industrija progresivna kulturna scena fascinantna arhitektura pokret nesvrstanih respekt amerikanaca i rusa zavisma od Tunga. socijalistička jugoslavija je antička grčka svih njenih naroda i narodnosti ona je zlatno, klasično doba njihove modernosti, skok iz zaostalosti u budućnost. Na sutjesci su njeni termopili. Dedijer je Homer, Krleža Aristotel, Atena je Nada Dimić. Njeno odisej je maršal Tito, ujedno Periklo, Aleksandar Makedonski i Zeus Jugoslavije. Herojska i čarobna pod antifašističkih spomenika leži mitska država naše modernosti. Zbog toga joj se ne prestajemo vraćati. dobar vam dan u još jednoj epizodi kulturnog štaba u kojoj danas razgovaramo o jugo nostalgiji. u studiju pozdravljamo dvoje eksperata za ovo i slična pitanja katarinu Lukotić, književnu kritičarku i urednicu te juricu pavičića književnika i novinara dobar vam dan. Dobar dan. Dobar dan dobar dan čega se iz jugoslavije najradije sjećate za čime ste najnostalgičniji imate pravo na tri odabira u <laughs> Jedan košarkaška liga, okay. ne nogometna, nogometna je bila svašta s njom. E, dva... Neka geografska prostranost, neka, neka protezanja i raznovrsnosti I, i tri, tri zapravo, nemo, ne znam, evo, te dvije stvari. Okay. Što si te brzo, dvije brzo si odgovorio, brzo se izvukao. Dvije, Ove, pa evo, jedan, čini mi se, Zagreb 80-ih godina, koji se ni, ne svodi samo na ovaj, Zvečko i kafkaz, nego na jako puno mjesta i na ovako neku, je, neku jako dobru energiju tog vremena koja mi se čini da je se danas bitno, bitno promijenila. E, dva, jako puno prijevodne literature, jako puno knjiga e, koje smo mogli čitati, koji su bili ono recentni i najbolji pisci strani inozemni tog vremena, a o recimo toj prevodnom aspektu se malo možda govori. I tri... Uh, jedan događaj, Jurica spomenuo, sport, ja bi glazbu, uh, koncert Davida Bovia oh. u rujnu 90. Ovaj, u Zagrebu, koji mi se čini da je neka kulminacija dobrog što se događalo u to vrijeme. Pa ja se ne sjećam ničeg, nažalost, ovaj, jer sam ta generacija. Uh, možda me zapravo čak i na neki način kopka da se jedino moje preklapanje s Jugoslavijom, su zapravo te prve godine ali, iz, kojih nemam, iz kojih nemam sjećanja, možda to nije razlog da ne budem nostalgičan ovaj, prema nečemu. Tri stvari ne bih izdvojio, ali možda je ovaj, stanovanje, <laughs> s obzirom na trenutnu situaciju u kojoj nam je tržište i ovaj, tranzicija je donijela, ovaj, odabrat ću to. A ti? Ja se najradije sjećam radnih akcija. E, serije Bolji život i Buco Sira. A čime je danas možda obilježeno pripovjedanje o socijalizmu? Evo u književnosti, na primjer, na filmu, umjetnosti. I kako je uopće i postoji reprezentacija socijalizma u javnom prostoru i u kulturi, možda, Šire? Možete vi, Katarina? Pa, mislim, meni se čini da je ta cijela slika socijalizma danas obilježena, naravno, s onim što se dogodilo u 90. godina, a to je taj neki lom u sjećanju, dakle, i neki kolektivni, ovaj, kolektivni zaborav koji se tada forsirao i zapravo neka demonizacija socijalizma koja je stvarno trajala tijekom cijelih 90-ih. Sad ovaj, ne, ne, znam da li je svima to danas toliko jasno, ali doli ste kad ste rekli tada da ste jugonostalgičar ili kad vas je sa televizije iz tih dežurnih emisija neko optužio za jugonostalgiju, to je stvarno značilo da ste ono, izdajica domovine, neprijatelj države, dakle da je ono kako se kaže, sezona lova na vas otvorena. Dakle, to je stvarno bila neka Jako, ovaj, jako, jako ružna, ružna stvar koju koje ste mogli doživjeti i e, dakle od tog vremena ostala neka vrsta demonizacije socijalizma. Naravno, nakon 2000. imamo to otopljavanje, ali s druge strane je došlo i do neke vrste komodifikacije, odnosno socijalizam se često vidi kao neki lifestyle, barem danas, e, u smislu pop kulture, filma i tako dalje. Tako da e, imamo u principu često te dvije moguće krajnosti između kojih bi zapravo onda bila neka sredina nekih slika ili ovaj pravih reprezentacija socijalizma koje bi bile bitne a sad što se tiče književnosti može jurica više naravno o filmu reći ali što se tiče književnosti ono što je karakteristično jest da se taj neki period socijalizma jako uh, gleda apolitično odnosno da se uh, književnost nikad ne gleda u kontekstu društva u kontekstu politike u tom kontekstu vremena što je inače boljka hrvatske povijesti i književnosti, da je fali taj neki sociološko e, politički ili zapravo kritički pristup. Dakle, vi uvijek imate te pisce koji kao da žive u nekom vakumu i pišu van vremena i koji onda čak su isključivo i hrvatski pisci, dakle, da, kao da ne postoji taj neki jugoslavenski prostor kakav god jest bio da bio, ali je zapravo bio prostor neke cirkulacije knjiga i toga. Evo, to su možda neke ovako temeljne točke koje mi se čine za istaknuti. Meni se čini da Jurica nije od onih autora koji žive u vakumu kad piše. Čak ni u fikcini, u eseizmu. Meni pada na pamet knjiga o jugu kroz koju se provlače neke od ovih tema. A mislim, samo bi se vezao malo na ovo što je Katarina rekla. E, postoje i ne... Dakle, to, ovo se uvijek treba staviti u kontekst cijelog odnosa prema istočnoj Europi i komunizmu. I u njemu postoje, mislim, da ljudi dijele neke prike tri faze. Dakle, jedna je koju je Katarina spomenula, to je ta faza uh, rane revizije, dakle, to su oni razni filmovi, knjige u kojima dakle, udubašu u kožnjacima represiju. Dakle, kad su ispričane sve one priče koje su bile prvih nekoliko godina, koje su prethodno bile potiskivane ili su ljudi imali potrebu istrest neku tu represivnu... Uh, represivnu i autoritarnu i totalitarnu dimenziju tog vremena. I onda kreće jedan, uh, jedan graničnik koji se može krasno označiti sa dva naslova, dvije vrlo relevante knjige. Jedna je Kako su preživjeli komunizam i još se smijali. Dubravke, ovo sam, Slovenke Drakulić i, uh, i Sjajni godine Mihajla Vivega. I to su dakle pisti kao što je recimo njih, dakle apsolutno njih dvoje, Viveg Drakulić, onda Clemens Mayer, Tilo Keller. U istočnoj Njemačkoj kreće taj val ostalgije i kad se m, zapravo kaže, ok, mi smo u tim godinama živjeli, to je, još, to je znači što je još uvijek jako obilježeno ljudima koji su generacijski pripadu u toj eri. Mi smo, mi smo uh, u, u tim godinama živjeli, pa nije da smo samo, um, je bilo sve oko udbe šta si ja i šta ja znam, išli smo i na nekakve izlete, um, imali smo neke buco sireve i sad kreće ta znako prepitivanje uh, tog svagdana i to postane literarna tema i na jedan neobičan način ljudi se strašno vežu s to, jel? Dakle, publika strašno prihvaća ta, tu vrstu diskursa, to je jako popularno, ali naravno vezani generacijski. I sad tu postoji jedna treća faza koja mislim da je manje prisutna u Hrvatskoj, ali u Istočnoj Europi ona kasnije zadominirala, gdje jedan bugarski kulturalni teoretičar rekao da kao da, postaje, kao da socijalizam postaje kabinet kurioziteta. Tu se sad potpuno odljepljuje repertoar, ikonografija, to se potpuno se odljepljuje od nikakve politike. To su recimo filmovi kao što su Zift ili taksidermija u filmu. I to sad postaju kurioziteti u nekom kabinetu atrakcija, nekoj v vitrini gdje uzimate te neke ikonografske stvari i pretvarate ih u element nekog kempa ili element nekog... I to vrlo često radi generacija koja zapravo nema sjećanja. Tako da se s tim barata kao sa nečim... Um, odnose se prema socijalizmu kao što se, ne znam, odnose prema prošlosti neke serije kao što recimo Velika, The Great ili, ili sad um, uh, ili The Favorite, dakle, gdje imate jedan vrlo slobodan pristup u kojem se tu trpa i gomila um, slaže u neku salatnu zdjelu nekakva Cijeli ikonografija. Nizmutiva. Cijeli niz. I naravno, to osjećanje onda po, se odljepljuje od bilo kakve povijesti. Mm. I to postane, postane neki kurioziteti koji lete u nekom a povijesnom repertoaru svega. Možda je karakteristično to da se taj socijalizm uvijek gleda kao neki blok, a zapravo je to vrijeme koje je izrazito raznoliko, izrazito pluralno i stvarno socijalizam 50. godine odnosno na socijalizam 70 četvrte godine, U kad je donesen ustav na 85. godine. Dakle, to da. je neko jako kompleksno razdoblje i uopće taj odnos prema socijalizmu danas je često nedostaje ta historijska dimenzija. Da, da, da kad da, se kaže se socijalizam, onda da li mi mislimo na 50. na 48. na mislim neke ključne godine koje stvarno socijalizam je puno, puno, čak i kad govorimo o kulturi, vrijeme agit sa vremenom 80. dakle nema nikakve nikakve veze i ne može se uopće zapravo staviti u neke instalacije. I nije to vrijeme isto čak ni u Splitu i Zagrebu, a pogotovo Absolutno, ne recimo da. u Zagrebu ili Beogradu i Prištiri. nekakvom ili, recimo da. provincijskom mjestarcu u Hercegovini ili, ili Dalmatinskoj ono Da, dakle, to dakle, su to ljudi to su koje priče druge. koje su vrlo različite. Da, da. A, da, da. Um. Da, da. Ovaj, najoštrije kritike i uvo dolaze i dolazile su uh, tradicionalno sa tog nekog desnog uh, konzervativnog političkog spektra, ali iz s političkog mainstreama i, i medijskog. U čemu su sve one substancijalno ono, slične? Što ih pogoni po vama? Pa ja mislim da, da one reagiraju na jugo nostalgiju, zato što je jugo nostalgija u sebi ima ugrađen, u, u, ugrađenu inherentnu kritiku o svijeta današnjice. Mislim, jugo nostalgija je sebe napravila da bude da bude, e, ajmo reći, da, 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 da mjesta koja nas sada grebu, da, da se s tim obavi. Jer, dakle, evo, ti si malo prije spominjao stanogradnju i onda ima više studentica, ovaj, Tamara Bilankova, ona imala jednu konceptualni rad koji je izlori, gdje je naprosto izložila izložila e, papir, dokument s kojim, su nji, s kojim je njena familija dobila stan od poduzeća. Dakle, jer to i lugostalgija? Možete to reći, ali zapravo taj rad ono na što se on stvarno referira je činjenica da se nekad dijeli stanovi, a sad ne dijele. E sad naravno, mi možemo biti selektivni pa govoriti, nisu ni tamo svi dobijali stanove, bili ljudi koji su plaćivali stanove pa nisu dobili. Dakle, od toga da je bilo riječ o pravednoj stambenoj politici. Dakle, da. ali u, pogotovo za generaciju koja se našla izložena Pre, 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 prekarnom radu, u, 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 na, smežurane socijalnoj državi, dakle, urušavanju nekih ideja. Naravno da jugonostalgija počinje biti strategija u kojoj kažu, ga u koja se počinje romantizirati. Evo vidi, vidi šta smo mi imali, a, ne, a šta ste vi imali? Može čak govoriti kao te, neko transgeneracijsko projekciranje krivice. Vidi šta ste vi imali, a do ste napravili društvo u kojem mi to nemamo. I naravno, ako se tako Jugoslavlja, a najčešće je zapravo Jugonostalgija takva, onda prirodno da ona žulja e, m, na neki način današnju politiku. Pa meni se čini da je u 90. godina ono e, optužbe za Jugonostalgiju su bili način da se održite na vlasti jer je zapravo novi poredak trebao na neki način, odnosno novi, novi stari poredak. Obzirom, I da obilježite političke neprijatelje. Da, s obzirom na iste političare koji su tu bili, vi ste se jednostavno trebali legitimirati u tom vremenu u kojem ono neki kažu da se vlast valjala ulicama, ali na neki način da, to je jedan ono, period sinteze razni, raznih ideja je zapravo trebalo doista osvojiti vlast i priča o tom demonskom socijalizmu, ovaj, o e, zatvoru Jugoslavije, tamnici Jugoslavije koja je zapravo, ono, to je samo repriza one druge, da je austro bila tamnica naroda. Znači, morali ste se na neki način legitimirati. Od tad mi se čini nadalje da je priča o jugonostalgiji i optužbe za Jugoslaviju, za jugoslavenstvo, balkanstvo, jugosferu i tako dalje uvijek na neki način korišteno u tom smislu da se održi poredak. Evo i sad kad krenu izbori će sigurno isto, ista priča, isti stereotip ponovno biti na tapeti. Ali ja čak ne bih rekao da je tu toliko nužno riječ o održavanju poredka koliko o održavanju osobne biografije. Da, Jer vi imate, to dakle, isto, naprosto da, da. Uh, ono što je realitet ovog društva, da čak i današnja generacija političke elita, pogotovo ona 92.000-ih je zapravo ponikla. nisu su djeca tog društva. Mislim, da, da. kao što smo i, i nas dvoje djeca, to što ti ili oni nisi. Ovaj, Možda jesi, jesi isto, si ti odrastao u socijalističkom nebodelu. Ovaj, dakle, uh, ajmo uzmet meni case study koji je meni fantastičan, to je Grlić Radman. Mm -hmm. Dakle, e, imate oca iz krajnje zabiti centralne Bosne, dakle mjesta između Šujice i Tomislav Grad, ono su tada bilo duvno. Imate čovjeka koji se kroz, kroz kao ne, provincijski partijski hvala dovede do Zagreba, e, postane sitna partijska šarža u Zagrebu, postane, kako bi rekao Milanović, ne baš subtilno direktor kafilerije, onda nakon toga, privat, toga doveste privatizira tu kafileriju, i odjednom kroz tog procesa pretvorbe iz neke komunističke polušarže polu političke postane, postane mladokapitalistički kapitalisti i vi sad dobijete sina ministra koji ima daleko najveću daleko imovinsku karticu u sadašnjoj hrvatskoj vladi koji onda govori, izgovara rečenicu u kojoj je mjeg, mjeg, da on 14% ne vjeruje, a to je, to izgovara nekakve floskolo o, Stepincu, o, o, o mraku tržišće. Dakle, Zašto on to izgovara? On to ne izgovara da bi, da bi difamirao protivnika, On to izgovara zato da napravi nekakvu oklop kevlara oko sebe. To je, I to je vrlo često vrlo često de, zapravo narativna strategija ljudi koji su, koji su nekakav da, vrst. A to se ne odnosi samo na političare, uvijek je užasno, lagano je gađa političare. To se odnosi na suce, to se odnosi na, na ljude iz svijeta na sporta. Sve koji su se, što bi na... rekao, švercali u novi proredak. To je, je to. Tako, da, tako. Da. da se opravdaju meni je sad ostala ova sjajna slika oklopa keglara oko njega i te, teško, teško će se moći nje riješiti ne znam to ćemo kao montažu ove, iskoristiti u ovoj emisiji ta e, baština socijalistička ipak dolazi usprkos je li, ove, nekom zazoru ili e, pokušaju da se nameće ovaj taj zazor ona ipak dolazi do nekih kulturnih ustanova biva Jest muzealizirana. Ove, imamo izložbe posvećene a, a, socijalizmu i socijalističkom nasljeđu unatrag 15. godina, recimo zadnjih. E, kako možete li neki osvrt na, na tu pojavu i, uopće, i način na koji su te pojave dakle, artikulirale? On neko period? je jednom rekao da socijalizam dobro djeluje na izložbama tako da postoji ta dimenzija ovaj muzealizacije socijalizma ona neke vizualne atraktivnosti ili ako spektakularizacije ovaj, cijelog tog socijalističkog perioda, ali uglavnom negdje od sredine 2000. nadalje imamo tih nekoliko velikih izložbi na kojima se uglavnom čini mi se najviše ide na taj aspekt modernizacije koji je donio socijalizam, onda i u stanovanju, arhitekturi, urbanizmu, umjetnosti i gdje je neka osnovna tema zapravo taj odnos između cenzure i slobode u socijalizmu koji se onda propituje kroz te izložbe i te izložbe doista jesu vrijedne i one imaju upravo tu svrhu neki načine relaksacije javnog društvenog sjećanja, dakle da ljudi se ne osjećaju više ono da se ne smiju sjećati svoje privatne povijesti ili da je ta njihova privatna povijest i njihov buco siri ili košarkaške uspomene ili ne znam nešto drugo, da je to sad nešto, nešto što je zazorno. Tako da te izložbe imaju s obzirom na to dokle dopiru imaju tu neku društvenu, važnu društvenu funkciju relaksacije e, socijalističkog sjećanja. Sad, pojedinačne te izložbe su možda manje, neke su bolje, neke su manje ne dobre, na nekima recimo taj ideološki aspekt potpuno izostaje, pa vi dođete gledati zapravo lijepe, lijepe predmete iz socijalizma, lijepi dizajn, Uh, izvrsne kuće i zgrade bez toga da vam uopće fali ovaj društveno-politički kontekst zapravo i možda iz nekog straha autora tih izložbi da će se onda... A možete primjere neke među Pa na niz, primjere... na nekoliko izložbi je recimo bio to, bio to slučaj ovaj, je propuštena prilika pretpostavljam da su i sami kustosi nisu željeli naglasiti taj politički aspekt jer je on jednostavno možda i prekompleksan da se prikaže ovaj, jednostavno na izložbi uh, zapravo jer cijelo vrijeme postoji ta da je neki osnovni imperativ da zapravo vi pokažete kakav je vaš stav prema prošlosti što meni se čini da je pogrešno jer je svaka prošlost i bilo koji politički poredak države i tako dalje sam po sebi jako kompleksan na socijalizam izrazito s obzirom da ovaj da je on na neki način i na ovim našim prostorima jest bio samoupravni socijalizam ali je dobrim dijelom bio i tržišni i bio je u njemu I tekako, da, i tekako, da. Povjesničar Vjeran Pavlaković istraživao je proces izgradnje nacija na Zapadnom Balkanu i ustvrdio je da je najviše jugonostalgičara u Srbiji, a najmanje u Hrvatskoj, zato što je u Hrvatskoj dovršen projekt izgradnje nacije. To mi je interesantno. Kako bi to komentirali? A mislim da mi tu, ne, ne znam, teško mi sad govoriti o njegovoj metodologiji, ali čini mi se da tu mi govorimo o dvije različite stvari. Dakle, ako govorimo o jugonostalgiji, bili volio da se Jugoslavija vrati. Onda da, siguran sam da u Srbiji, Bosni Crne Gori, uh, Crne Gori, i Crnoj Gori, Crnoj Gori je toga više nego Hrvatska. Ja, tehnja, ja planinarim, da, da, pa sam da. bio par godina durmitor i onda pričam s nekim dečkom kojima, koji, ima, koji, je, uh, se još nije bio rodio kao veći Đukanović došao na vlast i onda on vidi nas četiri, pet bumera koji su rođeni sredinošnje on kaže, kako ja vas vama zavidim što ste vi živjeli u ta vremena. Ja moram reći da to je to jedna najtužnijih rečenica koja, koje sam ja čuo ikad. Dakle, da neko ko sad ima 20 godina, bog te, ima na dva klika šta god hoće, ove, meni kaže kako ja zavidim što u 70-ima. Tužno nešto ima u tome. Evo? Ali da to postoji puno više drugi nego u Hrvatskoj. S druge strane, ja bih rekao da u Hrvatskoj puno više postoji formalizirani diskurs o vrijednostima tog razdoblja ipak te velike izložbe, 50-te, 60 Dakle, to je jako karakteristično baš za Hrvatsku, a ja mislim da je, da, to manje, da je to najviše vezano uz zapravo, u jednom trenutku bilo uz, zapravo iskorak uz jednu generaciju. Dakle, stalno morate imati na umu, generacije imaju svoj prirodni hod. One krenu i u jednom trenutku one naprosto po logici biologije u, u, zahvate institucije. Dakle, danas Uđu institucije, hrvatskim da. institucijama, ako krenete od muzeja, fakulteta, me, medijske redakcije, tako dalje, dominiraju logično ljudi koji su rođeni negdje između uh, ranih uh, 60-ih i ka, kasnih 70-ih godina. I prirodno da on ima, tom prostoru, imaju uh, ima afektivno razdoblje i i logično da ga oni žele muzealizirati, ali isto tako i logično da u jednom trenutku to može mlađoj generaciji dodijat ili dosaditi. Jel, mene, meni u tom smislu puno, puno zanimljivo i puno više interesira kako ta neka transjugoslavija funkcionira u, u generaciji bake prase i se ne ide, nego, nego kod nas, šta vidiš, šta je stalno mi, mi, stari prdonje koji se divimo dobu kad smo imali 20 godina i sad se, i sad je me, naravno da je to prekrasno jer smo onda bili mladi i e, pritom dodijavamo ovim mlađima kolujo ovaj, sa, sa tom, sa, sa, mitologizacijom vlastite prošlosti. Jel? Nedavno je baš jedan mlađi povjesničar, ovaj, ljevi povjesničar, tako Krešimir Zovak, objavio jednu dosta ovaj, interesantnu ne znam da studiju ili prošireni znanstveni rad na tu temu. Mm -hmm. Mislim, kritike ono iz lijevih pozicija su tu ove, vrlo, vrlo artikulirane. Ove, ja se, naravno, nisam, nisam za to stručan, mogu se samo prisjetiti ove, a, a, radosti ove, s kojom je moja baka pripovjedala o okupljanjima radnog kolektiva. To je njoj jako puno značilo. No, ja sam isto te priče slušala, znate. I to starije od znači, kolektiva su složenija To su bili sindikali izleti. Da. To je bilo jedan veliki dio... i sad se se sjećam uh, mjesnih zajednica. Uh, one su također jedan od aspekata samoupravljanja. Nedavno sam to čitala u knjizi Igora Dude, ovaj, malo, pa sam se uspjela podsjetiti na te mjesne zajednice i na to što je mjesna zajednica tada uh, značila u životu, ne samo radnog čovjeka. Uh. To su sad stvari koje, se, koje su čak i puno širo od samoupravljanja. Dakle, to, je, je, to su da. rad, ti razni vidovi i mode, uh, modernizacijske integracije ljudi koji su... Uh, naš, uvijek uzmemo u obzir. To je bilo društvo u kojem su tek tisuće, stotine tisuće ljudi nahrupile u grad i nisu imali iskustvo grada. To je najbolje prikazuje, meni najbolji film o tome tu zavrli grad Velika Bulajića, ovaj, gdje vidite taj, ti ljudi koji svi dolaze u tu zenicu i onda vidite žene koje, koje prvi put uče da moraju prat zube, da mogu ići u frizera, da mogu ići u kafići naručiti piće ljudi koji kradu perune i nože u menzi pa ih šalju na selo jer to je dragocijenost, perun i nož. Dakle, to, to je taj jedan svijet modernizacije i, oni, i, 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 i način na koji su oni integrirani kroz razne vidove kolektivnog, šta bi reklo se u drugom totalitarnom, a to je fašizam iz busoliniju do pola dakle, poslije posla. Sad to su bili sindikalni izleti, to su bili e, dijeljene sindikalni polutki, to je bila narodna tehnika. Pa ajde vi naučite malo kao se snima film. Mi sindikalna pa, ljetovanja, e, odmarališ. Dakle, razni vidovi gdje vama zajednica zapravo organizira, uči vas načinu korištenja slobodnog vremena i integrira vas kroz taj modernizacijski projekt. Dakle, to je nešto što je puno, puno veće od samog samopravljanja. I mislim da je to na neki način možda čak i najveći e, najviše oblikovalo današnju srednju klasu, odnosno roditelji današnje srednje klasa. Jer su oni kroz to integrirani u taj modernizacijski projekt, naučili su se gradu i neki su bome napravili od toga i profeciju. Uzmite cijeli, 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 cijeli jugoslavenski film 60 koji je izašao iz narodne tehnike i toga što su nešto snimali po klubovima, Uzmite E, izviđače, uzmite, dakle, cijel, cijelo jedan aspekt svijeta koji e, su bitno obilježili ljude čija će djeca danas biti zapravo neka urbana, urbana srednja klasa. I to je postavilo puno veće posljedice po meni nego čisto samoupravljanje koje je u jednom trenutku deklarativno proglašeno, m, palo je bez ispaljenog metka i nije ostavilo posljedice jer su poduzeća propala. Ali ovo je, ovo je postavilo stran. Ali zato što je A... u njega bila utkana tržišna privreda, mm -hmm. dakle 10-20 godina zapravo u tom smislu mm -hmm. Jugoslavija doista ni u Hrvatska nije bila Uh, ono država niti je ekonomija bila uh, zatvorena i na način na nekim socijalističkim postulatima, nego je upravo tržišna privreda i ovo sve što smo i mi nabrojali na kraju krajeva, ja kad govorim o David Duboviju, to je Upravo refleks toga neke potrošačke kulture i otvaranja prema zapadu i nečemu, dakle što je ovo tržište ustalo. Da. Možda za kraj vidite vi ste odgovarajući na jedan uh, tekst, članak profesorice Mirjane Kasapović uh, tematizirali pitanje zapravo slavenskog identiteta i na čemu se on temelji u nekim mlađim recimo generacijama. Uh, na čemu je sazdan taj neki postjugoslavenski identitet recimo prema vama. Pa ono što je meni kod, toga, kod te cijele priče simpatično da on nije sada ni na čemu od ovoga čemu mi pričamo. I to je meni super. Dakle, ja sam iskreno bio živio uvjereno da će ta priča o nekoj jugosferi i nekom jugoslavenskom substratu, da će ona, da će ona u, u, u zgasnut, kad zgasne generacija koja prema tom ima neki afektivni odnos, neki ljudski kapital, naprosto jer je živila tada. Ok, mi svi znamo da se, na, da se srpski pisci koji se čitaju u Hrvatskoj su oni koji su već bili zvijezde jugoslavije Velikić, Basara. Pa jednom će oni umriti, pa ćemo onda umriti mi koji pamtimo 80-te i onda toga neće više biti. Jel? I sad su jedan put pojavi se Nida, Baka, Prase. Mi ni se to biti paradigmatska jer je slovensko, sanđačka, crnogorka koja pjeva na srpskom i... Ne, ja, ne, amalgam. E, totalni krosove. Evo da. Sad, sad, je, sad, ste vi, sad ste imali nedavno dobar tekst posnikovo ovoj g, Zagrebčanki koja na dugmetari pjeva, balkan pop, kao se zove, stela rade. Stela rade, da. stela rade, da. stela rade. Dakle, e, to nema s ovim o mi pričamo veze. To je potpuno nova generacija koju se živo friga zapravo za Jugoslaviju i koja naprosto konzumira jedan prostor koji dijeli neki jezik. I meni je to zapravo super, jer, jer e, da se igramo malo sa Žižakovom negacijom negacije, to je zapravo dokaz da Jugosfera postoji nismo mi dokaz. Mi, mi, mi bismo pomrli, pocrkavali svi koptice Dodo i zapravo, i zapravo kad nas nema ne bi više bilo ni toga. Ali to što postoji, to pokazuje da zapravo, da zapravo ne, nekakva konvergencija koja je vezana uz jezik da, je, da, da I to je meni jako zanimljivo. Pa mislim, u toj priči, u toj priči, zapravo najvažnije što ta priča o post, post u prostoru neki način potpuno potpuno pa negira priču o bilo kakvom nacionalizmu i ideju toga da kultura prestaje ono sa granicama nacije tamo dokle dok gdje su granice države da tu prestaje kultura i to je nešto što se forsiralo devedesetih godina i što se meni uvijek činilo toliko zapravo potpuno nenormalni da vi imate osjećaj da bi kao da bi tu hrvatsku trebalo izrazati na kartu i staviti negdje sasvim druge dakle u neki ev, neko evropsko okruženje dakle cijela priča o slavinskoj kulturi pokazuje da, da je kultura nešto što je propulzivno i da na kraju krajeva na ovom prostoru su uh, bilo jučerašnji bilo današnji ili sutrašnji identiteti uvijek na, neku, na neki način heterogeni i da ljudi međusobno komuniciraju da se tako stvaraju neke, neke, uh, neke priče i to je doista nešto što je tako i što će vjerojatno na prostoru poput našeg uvijek biti tako. Na kraju krajeva je to i realizacija potpuno one ideje o jugosferi koja je išla na to da zapravo je to prostor koji ima zajednički jezik, zajednička sjećanja, zajedničko iskustvo, zajednički život i da je normalno da se tu događaju neke, neke nove stvari. S tim da je on naravno unutar sebi ima neke asimetrije, to je da. Opet Recimo mi smo u dobroj mjeri u Hrvatskoj potpuno izgubili Makedoniju. Da. zemlju koja je nekad bila s nama nije dio je, jezičnog prostora fizički na nema ekonomsku snagu da nametne svoju svoj kulturnu industriju. Jezično, da, jezično I nekako nam je ono, kod Srba recimo već nije tako. Kad vidite Južni vetar ili Senka na Brkavu, vidite da ima Makedonija, postoji kao neki dio ima. Nama prirodna Slovenija postoji jer je blizu, jer je ekonomski jača, stalno se sta to nešto i prevodi, dakle im postoji neka komunikacija. Dakle, tu sad malo igra i geografija, naravno igra i jezik. Ja sam uređivala jednu antologiju koju je priredila jagna Pogačnik koja govori o dakle antologiji književnosti od 2000. do 2020. na prostoru hrvatske i naravno to je antologija i juricalije ne znam i semezdin mehmedinović i darko cvjetić e, dakle ljudi koji žive teritorijalno van hrvatske ili se možda ali nacionalno drugčije izjašnjavaju nije jer je riječ o, o prijevodnoj književnosti ali hoću reći to je nešto što je fakat dakle to je nešto što čini ovdašnju književnosti i vi doista kad pogledate naspram toga povijesti hrvatske književnosti vidite jedan golemi nesrazmjer između onoga šta je stvarni kulturni život ili kako živimo tu kulturu i književnost i onoga što vam zapravo ispisuje ta povijest gdje vam e, izopćava neke ljude izopćava neke ideje i fenomene kao ono što nije vaše a vi zapravo i da se ne maknete iz zagreba i da ne, kup, ne putujete po toj regiji tu književnost doživljavate kao, kao svoju jer je ona na vašem da. jeziku i ona vama govori nešto što je bitno za vaše iskustvo danas gdje živite. Hvala vam na svim tezama i idejama koje ste danas podijelili s nama. Gledali ste još jedan kulturni štab, zapratite nas na društvenim mrežama i pretplatite se na Vidin YouTube kanal. Zdravo!